malo da vas posjetimo. Udruženje Kulturni centar Karneol djeluje od novembra 2010. godine. Do sada smo realizirali više desetina različitih projekata na polju kulture, edukacije, različitih predavanja, kao i čitav niz dokumentarnih filmova kao što su film o Zeničkoj rezoluciji i zaštiti Roma u Drugom svjetskom ratu, film Ranjena zemlja posvećen žrtvama mina u Bosni i Hercegovini i kao jedan od najznačajnijih je svakako film o Rahmetli Nedžadu i Brišimoviću. Također smo bili suorganizatori 20 emisija Kulture sjećanja koja se emitirala na televiziji Sarajevo, dakle prve emisije posvećene historijskom sjećanju i žrtvama genocida. Evo danas se ovdje nalazimo u Srebrenici ispred Memorijalnog centra Potočari, odakle započinjemo sa prvim aktivnostima u realizaciji projekta pod nazivom Ja sam dijete bošnjačkih povratnika, projekta koji ima za cilj afirmaciju jednakopravnosti djece bošnjačkih povratnika u Republiku Srpsku, s obzirom da su ova djeca višestruko diskriminirana i uskraćena za mnoge životne i socijalne potrebe koje uživaju učenici u sredinama u kojima pripadaju etničkoj većini. Pomoć od 35 dječjeg doplatka, ovdje smo pod kirijom, 100 maraka kiriju plaćamo mjesečno. Pa radim, odim radim pod Njemcama. To neko dao 25, neko 30, sve da osjećam. Toliko od mene. I hvala svima. Hvala vas na gledu. Nismo slučajno danas stali ispred ove škole u Srebrenici gdje stoji natpis Svima je potrebna ljubav. Kao što je poznato, djeca bošnjačkih povratnika su stalno na meti institucionalne diskriminacije u pogledu nastojanja Ministarstva prosvjete Republike Srpske da se ukine bosanski jezik i da se ukine nacionalna grupa predmeta, a što se nedvojbeno odražava na samopouzdanje i psihosocijalne karakteristike djece koja odrastaju pri svijesti da su diskriminirana i da su u sredini u kojoj žive građani drugog reda. Oblici diskriminacije, kao što svjedoče roditelji ove djece, ne odnose se samo na školski sistem u kome se djeca obrazuju u svojevrsnom pravoslavnom teokratskom diktatu, dok njihovo vjersko ili građansko opredjeljenje biva marginalizirano, već se ta diskriminacija tiče i svih drugih oblika socijalne inkluzije, budući da kao građani drugog reda nisu u mogućnosti sudjelovati u društvenim procesima koje diktira srpsko pravoslavna većina. Kulturni centar Karneol stoga pokreće jedinstven projekat s ciljem da se ukaže pažnja i pruži podrška djeci bošnjačkih povratnika, ali i da se bošnjačka i općenito bosansko-hercegovačka javnost senzibilizira za pitanje diskriminacije bošnjačke djece kako bi se dinamizirali pritisci da se ta diskriminacija dokine. Ja sam Almedina Salhović i želim da se zahvalim donaciji koja mi šalje za moju stipendiju. Ja sam odličan džak i borim se za život moje porodice. Salam alejk, ja sam Samira Salijović, trećim sam razred i idem u školu Potočare. I živim u Borčima, nekad čekamo da nam se uradi put, još malo, ali ne znamo kad, ako budu